Lijep pozdrav poštovani gledatelji, ovo su vijesti televizije Dalmacije. U protekla 24 sata zaraza koronavirusom potvrđena je kod 131 osobe u Hrvatskoj. Jedna osoba je umrla, dok je aktivno 685 slučajeva. Izvijestio je ministar zdravstva Vili Beroš na konferenciji za medije Nacionalnog stožera civilne zaštite. Među aktivnim slučajevima je 112 pacijenata na bolničkom liječenju, od toga je na respiratoru 12 pacijenata. U samoizolaciji je trenutno 3826 osoba. Prema izvješću Nastavnog zavoda za javno zdravstvo Splitsko-dalmatinske županije, od ukupno 452 obrađena testa, danas je 35 novooboljelih osoba s područja županije pozitivno na COVID-infekciju. Najviše ih je u Splitu 18. Od ukupnog broja novooboljelih, 16 osoba su kontakti ranije zaraženih, dok se ostale osobe epidemiološki obrađuju. Ukupno 802 osobe nalaze se u samoizolaciji. Na bolničkom liječenju je 7 COVID-pozitivnih pacijenata u KBC-u Split, dok se jedna osoba nalazi na respiratoru. Prema izvješću Kliničkog bolničkog centra u Splitu, u protekla 24 sata nema preminulih osoba zaraženih koronavirusom. Narančastom bojom obojena je Hrvatska na najnovijoj korona karti Europe. Prelazak u crveno značio bi i kraj ovogodišnje turističke sezone i prije njene pune špice. Evo kako je situaciju komentirala ravnateljica Nastavnog zavoda za javno zdravstvo Splitsko-dalmatinske županije Željka Karin. Ponovni porast broja novooboljelih komentirala je i ravnateljica Nastavnog zavoda za javno zdravstvo Splitsko-dalmatinske županije Željka Karin. Kazala je kako struka radi sve što je potrebno, baš kao što je to napravljeno i u proteklih godinu i pol dana, ali se razno raznim informacijskim kanalima šire zablude među građanima o cijepljenju. Te zablude treba skidati, odnosno treba dokazivati. Svaki zdravstveni djelatnik, svaki stručnjak upozoravati da su zablude o cijepljenju i o bolestima postojale i do sada. Međutim, moramo ići sa medicinom utemeljeno na dokazima i objašnjavati ljudima da je jedini način smanjenja i prestanka epidemije visoki nivo procijepljenosti uz epidemiološke mjere. Procijepljenost na razini županije iznosi 39,8%, što je manje od prosjeka u ostatku Hrvatske, gdje procijepljenost doseže i do 45%. Na Malti je procijepljenost oko 70% i tamo je turizam u punom jeku. Hrvatska je trenutno na korona karti narančasta, a uskoro bi se mogla i zacrvenjeti, kazala je Karin. Prema tome, svi moramo posvijestiti situaciju da bi sačuvali naše zdravlje i živote nas i živote ljudi oko sebe, moramo se pridržavati epidemioloških mjera. Svi oni koji se mogu cijepiti trebaju se cijepiti, a kad sačuvamo živote, sačuvat ćemo i gospodarstvo i turizam. Novi pandemijski val nećemo moći zaustaviti, ali ćemo ga moći ublažiti s provođenjem epidemioloških mjera, u prvom redu cijepljenjem, poručila je Karin. Upitana hoće li biti odgođena za sutra planirana splitska parada ponosa, odgovorila. Uistinu vam ne mogu ništa reći o gay prideu. Mi smo, kad je išlo na stožer upit, znači lokalni stožeri odlučuju, odnosno daju preporuke da li se može neka manifestacija održati ili ne. Preporuka inače stožera Splitsko-dalmatinske županije da se mogu održati samo manifestacije koje se mogu iskontrolirati, što znači da svi oni sudionici koji bi bili na toj manifestaciji trebali bi imati COVID potvrde ili se pridržavati epidemioloških mjera, znači na udaljenosti koja je propisana sa maskama i svim drugim mjerama koje su tamo navedene. Još jednom na cijepljenje građana je pozvao i ravnatelj splitske bolnice Julije Meštrović, koji je komentirao trenutnu situaciju s hospitaliziranim bolesnicima. Prije nekoliko dana nismo imali ni jednog bolesnika na respiratoru. To su sve male brojke, ali ipak je razlika u ono stanje od prije nekoliko dana kad je bilo samo 4 bolesnika i kad nijedan nije bio na respiratoru. Prema tome mogu ponoviti sve ono što govore i svi ostali prije mene, a to je da se moramo pridržavati svih higijensko-epidemioloških mjera i iznad svega moramo se svi cijepiti. Dakle, poruka je svim našim građanima, cijepimo se i živimo sigurno. Od ponedjeljka 19. srpnja Splićani će se ponovno masovno cijepiti u Spaladium Areni, a ne kao do sad u Velikoj dvorani na Gripama. Punkt za cijepljenje bio je samoprivremeno izmješten zbog košarkaških natjecanja.
Niz drugog pokušaja novo izabranim vijećnicima za Splitsko-dalmatinsku županijsku skupštinu nije pošlo za rukom konstituirati ovo tijelo. Zato će imati još jedan pokušaj. I drugi službeni sastanak županijske skupštine prošao je neslavno. Oporba je predložila da čelnica skupštine bude nezavisna Daša Dragnić, dok su većinci predložili HDZ-ovu Danicu Baričević. Po 22 glasa brojile su obje kandidatkinje, dok su 24 vijećničke ruke bile potrebne kako bi se sastavila skupština Splitsko-dalmatinske županije. Završila je i drugi pokušaj konstituiranja županijske skupštine, nažalost bezuspješno. Mene zapravo zadovoljstvo da je protukandidatkinja bila isto tako žena i sa jednim životopisom koji pokazuje kvalitete. Međutim, činjenica je da ono kako treba pristupiti ovom pitanju je da trebaju se prihvatiti promjene. Promjene koje moraju nastati u samom političkom procesu. Promjene koje moraju prihvatiti da postoji, da više nema apsolutnih većina, da se ne treba dolaziti unaprijed sa definiranim i odlukama i tako odlučivati po nalogu, nego da moramo biti spremni sjediti, raspravljati i argumentima pokušavati doći do najbolje odluke. Jednako tako trebalo je sada to napraviti i na ovoj skupštini, odnosno izabrati kandidata koji bi osigurao uvođenje takve promjene i pristup toj promjeni. Pa mi smo i prošli put kao drugi klub u Splitsko-dalmatinskoj županiji, druga Most, davali smo i na prvoj skupštini rješenje Ivicu Kukavicu. Ovaj put je opet iz tih 16 vijećnika predložilo drugu kandidatkinju za koju smo tražili ono što je narod na izborima i pokazao, promjene u županijskoj skupštini. Za sada nemamo većinu, ali nadamo se da će ta promjena u županiji biti izražena, volja birača da će biti izražena. Za sada vidimo da je se pomaklo, eto HDZ je dao protukandidata, što je demokratski pomak u Splitsko-dalmatinskoj županiji, a prošli put je bio po prvi put, ajmo reći, iznimka da nije Splitsko-dalmatinska županija imala svog kandidata. Most će ostati dalje dosljedan, tražiti promjene, ono za što smo se i borili u proteklom mandatu, i na onome što sam inzistirao. Splitsko-dalmatinska županija je, kao i skupština do sada, bila najveća kočnica razvoja Splitsko-dalmatinske županije. Otkad je osnovana Splitsko-dalmatinska županija, iz Zagore je samo iselilo 100.000 ljudi. Znači, narod je rekao, želi u skupštini promjenu i mi ćemo u Mostu nastaviti inzistirati na Mostu kao najjači oporbeni klub u Splitsko-dalmatinskoj županiji. Nažalost, i drugi put županijska skupština nije konstituirana. Nama je to iznimno žao jer svi sada projekti i dalje stoje. U županiji ima puno problema, pogotovo gospodarskih i ekonomskih, i trenutno nam je čak i turistička sezona eventualno pod upitnikom i mi se iskreno nadamo da će treći put zaista biti konstituirana skupština i da se neće morati ići na nove izbore jer zaista nemamo vremena za gubljenje. Meni je iznimno žao da zbog nekakvih politikanskih ideja nije podržana gospođa Daša Dragnić, koja je jedna zaista kvalitetna kandidatkinja, profesorica, tako da se nadam da će idući put svi koji su se za vrijeme izbora zalagali za promjene podržati zaista promjene upravljanju našom županijom. Mi smo dali našeg kandidata, naše koalicije, saborsku zastupnicu, jednu vrlo vrijednu osobu koja je mogla kvalitetno voditi ovu županijsku skupštinu. Očekivali smo, kao i u Splitu, da će se dati podrška županu kroz kandidata i da će se mogućnost da se kvalitetno odradi ova županijska skupština. Nažalost, to se nije dogodilo. Vidimo da ljudi koji su tamo se pozivali na to da treba poštivati volju naroda i izbor vodećeg čovjeka u izvršnoj vlasti, a to ovdje nisu napravili, znači dvostruki kriteriji, ali evo, sve je to politika. Hoće li biti treća sreća ili će pak građani Splitsko-dalmatinske županije biti prisiljeni ponovno izaći na izbore, znaćemo za 30 dana kada je ujedno i posljednja mogućnost konstituiranja skupštine. Novo obnovljena srednjovjekovna utvrda i omiljena solinska ljetna pozornica uz Jadro Gradina otvorena je uz kvalitetnu glazbu i ples, ali i prepuno gledalište. Kulturni događaj od sada će se održavati na dvostruko većoj pozornici no što je bila ranije uz moderno ozvučenje i rasvjetu. Svečanim otvaranjem novo uređene gradine i službeno je započelo solinsko kulturno ljeto.
Novo uređena solinska gradina širom je otvorila vrata svim solinjanima u svom punom sjaju. U ovom novom obnovljenom zdanju je uistinu fascinantna. Ja sam nazad 7 dana bio vidjeti kad je bilo završeni radovima, ali ovo je predivno vidjeti. Solin je uvijek i bio perjanica što se tiče održavanja ljetnih događanja, solinskih ljeta. Jedan je od prvih pokretača uopće manifestacije solinskih ljeta na ovim područjima, u ovom ambijentu i niz drugih, Tuskulum, Manastirene, Gospin otok, zaista predivnih ambijenata ima. Teško očekivati s obzirom na stanje koje je bilo prije nekoliko dana, ali evo, zahvaljujući stvarno velikom angažmanu izvođača radova, konzervatora, arheologa, naših stručnih službi u gradu, evo, uspjeli smo ono što smo planirali prvotno, da otvaranje gradine u ovom novom ruhu bude za kulturno ljeto, za svečano otvaranje solinskog kulturnog ljeta. Doista nema boljeg poklona za sve nas, mene kao gradonačelnika, i prožima me dvostruki osjećaj. S jedne strane malo i trema, moram priznati, ali s druge strane jedan osjećaj ponosa i sreće što smo dočekali ovo, da ovo kultno mjesto za kulturno događanje bude doista obučeno u ovo jedno sasvim novo ruho. U novom ruhu gradina će Solinjanima, ali i svim gostima najmlađeg grada u Hrvatskoj pružiti poseban ambijentalan ugođaj uz etablirane glazbenike koji će se ovog ljeta popeti na dvostruko veću pozornicu no što je bila ranije. Već ove godine ćemo produžiti sezonu tamo negdje do sredine 10. mjeseca. Očekuje nas pregršt programa, bogatog programa, više od 30 koncerata, dramskih predstava, predstava za djecu, izložbi. Vjerujem da će za svačiji gruž se pronaći po nešto. Radi se o projektu vrijednom nešto manje od 33 milijuna kuna, od čega je Europska unija sufinancirala 28 milijuna. Zapravo vjerujem da ćemo realizacijom ovog projekta, jednog projekta za kojeg vjerujem da će uskoro krenuti, za koje su također sredstva osigurana iz Europske unije, to je izgradnja kulturnog centra sa pripadajućim trgom, odnosno javnom površinom, zadovoljiti potrebe brojnih solinskih kulturnjaka, kulturnih udruga i zapravo ostvariti ono što težimo, da Solin ne živi samo tijekom solinskog kulturnog ljeta, nego da kulturni zabavni život zapravo živi tijekom cijele godine. Iako su arheološki radovi na Starohrvatskoj crkvici završeni, njezina prezentacija obavit će se naknadno, a konzervator koji je vodio radove, Radoslav Bužančić, otkrio nam je najvažnije činjenice o ovom lokalitetu. Enigmatičan komad arhitekture koji po svojoj ljepoti i kvaliteti arhitektonski može stati recimo u Rimu ili Konstantinopolu. Dvostruka ljuska, sjajne arhitektoničnosti, bila je pripisana krunidbenoj bazilici dok se nije pronašla ona čuvena u šuplje crkvi. Bila je zapravo jednom času čak smatrana drugom crkvom sa otoka s druge strane. Dakle, nemamo titular, ne znamo kome je bila posvećena. Bila je po svojoj prilici palatinska, znači vladarska, takva arhitektura i može biti samo vladarska arhitektura, odnosno vremenski je smještana od 6. do 9. stoljeća, ja sam bliže upravo u ovom drugoj dataciji, bliže Karolinzima, i ja bih rekao cijeli ovaj projekt je začet uređenja gradine, ne samo s ovom svrhom koju večeras ovdje ugodno ali doživljavamo kao jedno ljetno, zabavno, solinsko, on je rađen kao recimo jedan projekt u kojem će ta crkva dobiti svoje mjesto na arheološkoj karti, ja bih rekao svijeta, ne Hrvatske sigurno, a da kako i Solina. U Solinskoj gradini će se tako puna 2 mjeseca održati preko 60 različitih kulturnih događanja. Nakon zaista napornog perioda priprema, ja to tako moram reći, gdje je mnoštvo individualaca dalo sve od sebe da se ova večer dogodi, otvaramo 26. Solinsko kulturno ljeto na novoj ljetnoj pozornici u gradini. Evo, to je zaista jedna velika stvar za solinsku kulturu i večeras, nakon svih ovih problema koje smo imali u posljednje vrijeme oko stizanja rokova i tako dalje, nadam se da će se dokazati da se to sve isplatilo. Imamo večeras jedan sjajan program sastavljen od izvođača solinskih kulturnjaka koji su i prije ove nove gradine i na staroj gradini zapravo ostavili puno, puno godina, pa je red da oni otvore i tu novu gradinu, tako da nas očekuje zaista jedan vrlo, po meni, zanimljiv program koji će dati presjek hrvatske kulture i solinske kulture večeras na sceni, od glazbene preko dramske i tako dalje. Tako da plesne ne smijemo zaboraviti. Dobivamo jedan novi turistički prostor, jedan scenski lokalitet koji, osim što će poslužiti kao ljetna pozornica kao što je do sada, ali naravno u novom ruhu, isto tako će biti nova turistička atrakcija preuređena grada Solina. Dakle, još jedna novost u turističkoj ponudi, odnosno u novom ruhu. Mi se svakako veselimo i ovom solinskom kulturnom ljetu koje će obilovati s mnoštvom događanja, što se turističke zajednice grada Solina
vina i naših događanja tiče, ono što nas očekuje je romantika u salonu, još dvije večeri koje smo priredili za naše posjetitelje. 30. srpnja će biti sajam antičkih zanata na Malom Glorijetu u centru grada, a 6. i 8. završna večer antička bajkaonica uz razne i arheološku radionicu i razne antičke igre i radionicu antičkih mozaika, dakle večer posvećena djeci. Vjerujem da smo tako kao i svake godine smo mi zaduženi za ovaj solinski ljetni džir, odnosno zabavna događanja. Svi događaji održavat će se uz poštivanje epidemioloških mjera. Naravno da sve mjere koje su važeće, da ih se pridržavamo, tako da ovo je večeras sukladno propisima nacionalnog stožera će biti distanca od 2,5 metra i broj ljudi koji je sukladno tome dogovoren. Tako da evo, veselimo se otvaranju, zaista jedna lijepa stvar za grad Solin, za solinsko ljeto, pozornica koja je prekrasna, reprezentativna, ali ono što je najvažnije je zaista da se ljudi drže mjera i da ovu sezonu odradimo kako treba. Prošle godine je već za Veliku Gospu završila sezona, a znamo koliko je naše gospodarstvo ovisno o turizmu, a koliko je turizam zapravo jedna elastična industrija, tako da evo moramo se držati mjera kako bi što duže sezona trajala. Nema sumnje kako će novi ambijent gradine uz bogat program 26. solinskog kulturnog ljeta privući domaće, ali i inozemne goste u ovaj grad. Nakon dugotrajnog rada na realizaciji projekta Četiri palme, konačno se nadzire njegov uspješan završetak. Zgrada na Splitskim Blatinama, u kojoj će po napuštanju doma za djecu bez odgovarajuće roditeljske skrbi maestral stanovati bivši štićenici doma, trebala bi biti dovršena do kraja ove godine. Ana Marija Alević razgovarala je s prvim budućim stanarkama Četiri palme. Dvije najbolje prijateljice, studentice s izvrsnim uspjesima, Marica Lalić i Anđela Vladić, a ujedno i djevojke koje su odrasle u dječjem domu Maestral, s nestrpljenjem čekaju dovršetak objekta Četiri palme, koji će biti njihov novi dom i prvi korak u novi život. Užasno sam uzbuđena, zato jer će to biti tehnički prvo mjesto gdje će biti moje, za te garsonijera. Uvijek smo si, većinom smo ja i Marica sve dijelili, a ona ima previše stvari. I to će biti moje mjesto koje se mogu pretvarati kada ono, ja plaćam i sve to da sam ja to našla, ne da je dom omogućio. I Marica na topun. I ne znam, kao prilika da tu sad i središ to kako hoćeš i kako tu neće biti ni kontrole ni odgajatelja tipa ko što ga ja sad imam. I onda ono kao ti možeš dovoditi ljude kao na posjet, a ti dođe i vide to, ali ono kao ti zapravo si kontroliraš to sve, ti kao ok, struja je toliko, ovo je onoliko, kao to kao da je neki oskočnu dasku za daljni život. Neovisnost. Marici i Anđeli dječji dom Maestral uvijek je bio utočište, a djelatnici su im postali članovi obitelji. Ja imam 21 godinu, tu sam od četvrte godine, znači kad znam za sebe. Prvo sam bila vamo u domu ovdje na gripama, bilo je ok. Onda sam završila u stanu u povremenoj i sad sam još uvijek u stanu u povremenoj. Znači odgajatelj dolazi jedan put sedmično, tjedno, dva put jedno, kako kad. Što za tebe zapravo znači Maestral? Pa tu sam odrasla, to je praktički ono što sam znala od početka. Za razliku od Marice, ja sam došla u 12. godini, što je bila baš ono ključna godina u odrastanju. Pa sam ja mogla malo više cijeniti Maestral, zato jer sam vidjela šta mogu imati što nisam imala kući. Kao što je Marica već spomenula, ta putovanja i to općenito. Meni iskreno, naravno da mi užasno fali obitelj i to sve, a meni iskreno jako, jako dobro bilo u Maestralu. I ja sam bila i u ovoj ode u Maestralu, u zgradi, i bila sam u sveobuhvatnoj podršci sa 6 druge dice i bila sam u povremenoj kao što je Marica. Te sam sad u studentskom domu i čekam Četiri palme i sve mi je bilo ono izuzetno dobro, čak ne pretjerujem. Maestral im je, kažu, pružio sve ono što su željele. Bilo je, u trenucima je nekad bilo dosta lijepo, nekad dosta ružno, jer ono kao svi želimo normalnu, funkcionalnu obitelj i ne želimo biti u ustanovi, ali bilo je lijepo što je bilo dosta putovanja, izlazaka i dosta mogućnosti, mogla se trenirati što hoćeš. Ja sam, na primjer, razmijenila dosta sportova i mogla si učiti jezike, zapravo ono što si ti, a što možda u običnoj obitelji ne bi bilo financijski izvedivo. Iako uvijek fali taj aspekt obitelji gdje su oba roditelja tu, gdje je fokus uvijek na dicu, gdje je i kao jedno dite tu, a ne gdje ih je puno.
i tako da, to je to. Marica je studentica strojarstva, dok Anđela studira predškolski odgoj, a svoje uspjehe skromno skrivaju. Ne bi se baš hvalila svojim uspjehom, jer ono, moga je biti znatno bolji. Pa nadam se da ću raditi u struci, a ako ne budem radila u struci, onda se... Ne znam, onda ćemo, mislim, radim dosta studentskih poslova, pa ono, dosta sam toga isprobala, pa ono, uvijek se možemo prišaltati na nešto drugo. Ocjene su vrlo dobar i vidim se u budućnosti kao teta u vrtiću. Čak bi bilo i lipo raditi posao što ovdje u Maestralu rade, već sam dosta se družila s djecom kad sam bila mala i tako sam im shvatila da želim raditi s djecom. Ponos na ove dvije djevojke nije skrivala ni ravnateljica dječjeg doma Maestral Jelena Burazin. Prvenstveno grad Split ulaže u naše mlade. Primijećena je potreba da mladima nakon izlaska iz Maestrala se osigura dodatna skrb, tako da grad Split već godinama radi na ovom projektu i trebalo bi krajem godine da objekt 4 palme bude gotov i da u njega usele naši bivši korisnici, odnosno jedna djevojka još uvijek od nas čeka izgradnju 4 palme i dovršetak radova. To njima znači puno. Dakle, naša djeca, mladi, nemaju uglavnom obitelj, nemaju se kome obratiti kad izađu iz Maestrala, tako da je izvrsno što će im grad Split omogućiti stanovanje u njihovim garsonjerama, naravno u suradnju, uz poštivanje svih pravila i dogovore. I evo, jako su sretni, zadovoljni svi skupa i mi smo, naravno, što možemo opuštenije ih prepustiti daljnoj fazi života. U cijelom procesu prelaska u svijet odraslih i osamostaljenja, djeci koja napuštaju dom pomažu stručnjaci. Oni nekakve različite životne situacije, pitanja s nama imaju potrebu prokomentirati. Pitat, na primjer, kako ću ispuniti neki formular, sad kad odem u podstanare, kako ću platiti račune. Doslovno različite svakodnevne životne situacije koje nama često niti ne padaju na pamet. Zanimljiva je činjenica da simboličan iznos koji će plaćati kao mjesečnu naknadu za boravak u objektu 4 palme, po izlasku će grad Split korisnicima i vratiti. Oni će plaćati simbolično najamninu, od, kako je dogovoreno s gradom Splitom, 750 kuna, tim da će to biti vid štednje. Oni će nakon napuštanja objekta 4 palme dobiti te novce. Tako, i to je jedan izvrstan način odgoja, učenja kako upotrijebiti novce, kako brinuti o sebi dugoročno. Unatoč odlasku iz doma, Maestral svoju djecu prati i dalje, a često se ta ista djeca vraćaju Maestralu gdje zaposlenicima koji su im postali obitelj pričaju o novostima na životnom putu. Poštovani gledatelji, hvala vam na pozornosti. Bilo bi to sve u vijestima televizije Dalmacija za danas. U nastavku programa slijedi i vremenska prognoza. Srdačan pozdrav!